Poštovani četvrtelji, u Mostaru građani ovog prelijepog grada odnedavno imaju jedan javni WC. Tu je s nama naša sugovornica koja je se... Da, vi ste ovdje rukovoditelj, ali tako, kako smo čuli, dobili informaciju. Pa što nam možete reći, kako je raditi? Pa nije ovo. Nije ovo što je. Prezadovoljno. Kakva je potreba Mostaraca bila za ovakvim objektom? Dolaze li ljudi? Pa dolaze, najviše stranci. Najviše stranci. Znači veća potreba kod stranaca, nije, kod, nego kod domaćeg stanovništva. Kako vi to tumačite? Je li to stvar kulture? I... Stvar kulture i ovdje. Puno se kod naše, tako rekne. A zar imate nekih problema s našim ljudima? Evako, imam s ovim gospodinom, ovo je banki. A ovdje malo izražajne, zabijelo što priča, ali rekli su mi da me opadne. Dobro ima ti pojedinačnih ispada, slučajeva, kao i u svakom poslu, jel? Da. A inače, općenita situacija je, znači, zarobljava ništa. Nema uglavnom ništa novo, sam sad zasnala. Nema ni ono što se kaže huliganskih ispada, da se pravi šteta na samom imovini, nešto slično. Nema. Dobro, hvala vam.